evo pobjeda protiv Olimpije za razliku od prethodne utakmice u mnogo više na nivou tokom većeg dijela meča, kako ste vidjeli ovaj meč i gdje ste zarili tu potrebu prethodne pobjede? Dobro, sigurno jako bitno ovaj pobjeda za nas, poslije toga možemo reći teškog poraza, nije nam sigurno prijao protiv medije na domaćem terenu, pogotovo to prvo poluvrijeme. Vidjela se večeras reakcija mog tima poslije te utakmice, dosta je bilo razgovora, psihološki mislim dobro odrađeno, naravno i taktički. Pogotovo to prvo poluvrijeme gdje smo bili na jednom visokom nivou, pogotovo protiv ekipe kao što je Olimpija, na visokom nivou kod odbrane u pitanju. Dobro smo trčali i spriječili Olimpiju gdje je rečao da porezi sto kontra napada i isto u tranziciji. Čak što više iz dobre odbrane, mi smo 10-12 poena dali svakim tih svakim poena. Drugo poluvrijeme opet taj neki treći period smo držali tu neku razliku, međutim Olimpija je krenula s jednom agresivnom, rizičnom odbranom se dosta odvajala, da smo mi možda možemo reći na iznenađenje, imamo dosta iskusnih igrača, nismo smjeli dozvoliti sebi da sa dvije izgubljene lopte u prvom poluvremenu završim utakmicu sa 14 izgubljenih. Znači da smo imali 12 izgubljenih lopti u drugom poluvremenu i to je došlo do toga da je Olimpija se vrati u neku manju razliku. Međutim, mislim da je najbitnija pobjeda večeras, da su momci svjesni da mi moramo utakmice, pogotovo sa nekim timima koji s našim planom dobijati na domaćem terenu, ako želimo da izgledamo taj opstanak. Evo, s ovom pobjedom smo sigurno korak bliže tom našem cilju. Okrećemo, čekamo sad svije teške utakmice, pobjedici i ovdje utakmice u biti. I sigurno ćemo imati jedna da dobro radimo svoje stvari. To je to. Hvala.